Gospođa Božica Kostanšić, izvolite. Dobro večer, pozdravljam sve prisutne. Prije svega izrazila bi pohvalu za šetnicu Kačijak, Perhati Kačijak. I ujedno bi postavila i pitanje do gradonačelniku gospodinu Mutavdiću što se tiče te šetnice. Da li je imovinsko pravno sve riješeno kako ne bi se slučajno u budućnosti morali vratiti u prvobitno stanje? I drugo pitanje me zanima, park u Jadranovu, u Lučici dole, po čijem nalogu su stabla sva posjećena i ko je to napravio? Hvala lijepa. Poštovanje, sve vas lijepo pozdravljam, gospodine predsjedniče, gospodo i gospođe vijećnici, dragi gosti. Što se tiče šetnice Perhati Kačijak, dakle ona nije napravljena, ona je imala površinsko uređenje. Ta šetnica egzistira od barem početka 2000-ih godina. Napravljena je sukladno projektu i prostorno-planskoj dokumentaciji. Ono što je preostalo je postavljanje rampi koje se izrađuju ili su možda već izrađene. Nisam zadnjih nekoliko dana o tome raspravljao. Njezino imovinsko stanje je otprilike kao i na većini cesta u gradu Crikvenici. Što se tiče parka, uređenja parka, rekonstrukcije parka, stvar je vrlo jednostavna. Dakle, koliko sam ja vas shvatio, detektirati, jel, zločinac, šta se, nisam čuo pitali, počinitelj je zločinac, jel, ili kako, nalogodavac? Po projektu, to se zove projekat, onda se on na taj način napravio. Ne, šalim se, činjenica da je to izvedeno po projektu, zasadit će se ponovo velika stabla, samo ne borovi u ovom slučaju, nego druge biljne vrste. I bit će zasigurno bolji i prozračniji i nećemo imati probleme koje smo do sad sa njim imali, s obzirom da nije predstavljao park, već okupljalište, da ne ulazim koga. Da ne idem u detalje, no međutim, sukladno projektu je uređen. Zahvaljujem, poštovani Pavlić Ivan. Poštovani predsjedniče, gradonačelnice, gospođe i gospodo. Imam dva pitanja. Pitanje je za pročelnicu upravnog odjela za financije i to u pismenom obliku. U cilju razvoja svih naselja grada Crikvenice, na 8. sjednici gradskog vijeća postavio sam prvi puta pitanje s koliko postotaka pojedina mjesta sudjeluju u proračunu grada Crikvenice. Odgovor sam dobio u tablici i grafikonu sa financijskim veličinama za naselja Crikvenica, Selce, Dramalj i Jadranovo. Podaci se odnose na komunalnu naknadu, zakup javnih površina, zakup poslovnih prostora, komunalni doprinos, koncesije i boravišna pristojba. Pitanje je isto da upravni odjel za financije po okončanju poslovne godine sačini izvješće o sudjelovanju pojedinih mjesta u proračunu grada Crikvenice za 2012. godinu. Ovo pitanje postavljaju i mještani naselja Selce, odnosno mjesta Selce, i bilo je i na zboru građana u Selcima. Ovo su veoma važni podaci i govore o ravnomjernom razvoju i napretku svih mjesta u sastavu grada Crikvenice. Molim vas da izvješće, kao i prošli puta, bude u tablici i grafikonu. Ujedno vas molim da izvješće proslijedite i svim mjesnim odborima. Dobro bi bilo da zbog usporede priložite podatke iz 2009. godine. Unaprijed se zahvaljujem pročelnici upravnog odjela za financije na uloženom trudu da se ovi podaci prikupe i dostave. Hvala.
Drugo pitanje je za zamjenika gradonačelnika, za male komunalne akcije. Svake godine se u proračunu grada Crikvenice osigurava određena sredstva i to preko 1 000 000 kuna. Financijska sredstva se koriste za održavanje javnih površina, prometnica, kulturne baštine, proširenje javne rasvjete i drugo. Programi mjesnog odbora značajni su i potrebni su da se završe do početka glavne turističke sezone. Pitanje je, isto kao i svake godine, da li je provedena javna nabava i kada se očekuje početak radova? Hvala. Dobro, prvo pitanje je u stvari zahtjev da se ispuni, ide pismeno. Drugo, što se tiče malih komunalnih akcija, dakle, većina malih komunalnih akcija je uređenje javnih površina, tako da je to prebačeno kroz program održavanja GKTD Murvici. Za sad se skupljaju podaci za objedinjavanje nabava po tom dijelu, to bi trebalo biti kroz 10 dana finalizirano. Ista stvar je i sa proširenjem, to jest javnom rasvjetom. Tako da, ovisno o količini istovrsnoga rada, može se krenuti u neke radove odmah, a neki će morati čekati 35 dana ili nešto više za provedbu natječaja. Dobar večer svima. Ja nisam bio prisutan na posljednjoj sjednici prošle godine, pa sam ostavio jedno pitanje za ovu. Htio bih pitati gospođu Polonija što je učinjeno tokom 2012. u vezi plana gospodarenja otpadom. Drugo pitanje je u vezi amandmana nezavisne liste još od 2010. pa bih htio pitati kad će se ispoštovati amandmani o ugradnji podiznih stupića na šetalištu Vladimira Nazora i Gajevom šetalištu. Hvala. Dobar večer. Ovako, gradu Crikvenici, odjelu za komunalni sustav i županiji je dostavljen prvi izvještaj vezano za obaveze koje smo sami sebi propisali planom gospodarenja otpadom. Grad Crikvenica treba još dodati onu komponentu građevinskog otpada i onda je u stvari kompletna analiza onoga što je napravljeno na području cijelog grada obavljena. U principu, vjerojatno ste vidjeli da smo uz račune slali i letak u kome smo se malo i pohvalili. Naime, odvojeno skupljanje otpada je sa onih skromnih 4% u 2010. sad naraslo na u osnovi impresivnih 16,2%, znači samo u 3 godine. Sada počinje, ne znam, vjerojatno većina vas i zna da smo imali tribinu na temu kompostiranje biootpada, sad upravo kreće pilot projekt kojim ćemo obuhvatiti zainteresiranih 100 građana. Podijelit ćemo im kante, podijelit ćemo im N-agens i u biti pratit ćemo ih u tim njihovim naporima vezano za kompostiranje. Vezano za sam plan gospodarenja otpadom, mogu reći da smo većinu ciljeva uspjeli ostvariti. Neki ciljevi mrvicu kasne, recimo to je, donijeli ste bili onu točkastu izmjenu, ako se ne varam, to se tako zvalo, prostornog plana, u kome je određena neka lokacija za naše reciklažno dvorište. E sad, to je nešto što je u planu ambiciozno bilo zamišljeno za 2011. godinu. Evo, desilo se u 2012. Istovremeno država kasni sa donošenjem zakona o otpadu, odnosno o zaštiti okoliša, dobre 2 godine. Drugim riječima, još uvijek smo up to date u odnosu na plan. Ne znam da li sam odgovorila ili treba još nešto. Hvala. Zahvaljujem. Stupići.
Znači, radilo se o 4 stupića, 2 od 4 se dižu i spuštaju već od sezone, a sad smo u nekoj, ajmo reći, pregovorima o nabavi stupića vezano za povećanje broja stupića na pozicijama, ajmo reći, vezano uz trg Stjepana Radića, i nadam se da ćemo dogovoriti tu i ova dva, ali ćemo ih u svakom slučaju montirati, to sam već više puta rekao. Naravno, oni su interesantni za turističku sezonu, tako da nije prevelika priča, ali moramo to napraviti do, ajmo reći, 1. maja. Zahvaljujem, gospodine Antić. Gospodine predsjedniče, kolegice i kolege, imam dva kratka pitanja. Interesira me VNO d.o.o. Hrvatski narodni dom. Pročelnik je rekao da će ključ biti do nove godine. Ključa nema, pa da mi vidi malo stanje kako je. I drugo pitanje, ulica Milovana Muževića. Kad će početi sa uređenjem i sanacija? Hvala. Poštovana liječnice, gospodo liječnici, dragi gosti, VNO, da, VNO, ali nisam rekao da ću dati ključ, nego sam rekao da ćemo pokušati mirnim sudskim, mirnim rješenjem, nije nikakav ključ. Pokušali smo na sve načine, angažirali smo se s njima, međutim ljudi, onu zadnju ponudu što smo im ponudili, nisu prihvatili. Mi smo putem našeg odvjetnika im poručili da više nećemo čekati i mi smo krenuli u naše pravna sredstva, koja ćemo sigurno dobiti, ali sad kad, ne mogu vam reći. Molim? Ugovor mi stiče krajem ove godine, mislim da je 1.12. rok, ali mi ćemo nastaviti prije ući. Ako ne kažem pravni put. Kažem, pokušavali smo na sve načine, samo da što prije uđemo, i zato smo im nudili, ali više ne možemo čekati. Hvala. Evo, ako vrijeme dopusti, i Josipo Puti Milovana Muževića, gdje se u istom trenutku Fines Corp, pošto je isti izvođač bio i na jednoj i na drugoj dionici, idući tjedan asfaltirat, isključivo samo ako ne bude vremenskih neprilika. Poštovani predsjedniče gradskog vijeća, uvaženi gradonačelniče sa suradnicima, kolegice i kolege, dame i gospodo, imao bih dva kratka pitanja za gradonačelnika. Uvaženi gradonačelniče, kad već toliko u medijima spominjete onaj mali trgić koji smo napravili ispred gradske čitaonice, silno velika potrošena sredstva po kvadratu koje ste vi pedantno izračunali u Novom listu, ja bih vas molio da mi rečete koji poslovni subjekt, odnosno koja firma, je izvodila radove na postavljanju javne rasvjete i koliko je po osnovi toga posla uprihodovala sredstava. Moje drugo pitanje također se odnosi na vaš istup u medijima, konkretno u Novom listu. Od prije nekoliko dana izjavili ste da ste značajno smanjili broj ljudi u gradskoj upravi, pa me isto tako zanima o kojem je točno broju riječ, koja su radna mjesta ukinuta, te koliko je, koja je ušteda postignuta u proračunu, odnosno u sredstvima proračunskima namijenjene za plaće. Hvala lijepa. Sjetite me još nešto. Poštovani gospodine predsjedniče, vijećnici, predstavnici medija, sve vas skupa lijepo pozdravljam. Prvo pitanje, higija, jel? Činjenica je da taj trg je stvarno košto nerazumno puno.
I kad usporedimo sa ovim i infrastrukturom i kvalitetom kamena i svim tim da ovdje, da je ovo daleko jeftinije, pa kad bi još spominjali ono proširenje obale i to stavilo u cijenu, i još bi bilo jeftinije. Što se tiče postavljanja javne rasvjete, radila je tvrtka Sando i njoj nije do dan danas plaćen račun od izvođača MTG-a i to je na sudu još iz davnih dana. Vjerovatno bi tamo USKOK imao pravog posla, s obzirom na cijene i na sve. Ali dobro, to je druga priča. Znači, nije joj plaćeno. Mislim da se radi cirka od nekih 50.000 kuna, ne sjećam se točno. To je jedno. A drugo, koje je ono pitanje? Broj ljudi upravi. Ja se ne sjećam da sam rekao da smo mi nešto drastično smanjili. Tiskovno je izašlo da je 39 ljudi zaposleno, a da kad smo došli bio je 41. To je bila jedina izjava, nisam ništa neko o smanjenju govorio. Mislim, ovako možete pričat što god hoćete, ali to su činjenice koje, ja se ne sjećam da sam to ikada rekao, da smo drastično smanjili. Hvala. Meni je iskreno žao ako ta sredstva nisu sjela na račun te tvrtke. Vjerovatno postoje odgovorne osobe za to. A što se tiče smanjenja ljudi broj, odnosno smanjenja ljudi u upravi, znači radi se konkretno o dva radna mjesta. Niste mi odgovorili koja dva radna mjesta su ukinuta, pa bih volio čut o kojim se točno radnim mjestima radi. Znači ako bilo 47, 39, koja su to dva radna mjesta ukinuta? Koja radna mjesta? Čistačica, javne nabave i informacije. Čistačica? Čistačica obavlja čišćenje preko obrta. Znači, to niste smanjili. Javna nabava također. Znači, zračno mjesto javne nabave. Zahvaljujem. Dobro. Dana Svojčić. Večer svima, poštovani predsjedniče i ostali nazočni, imam dva pitanja. Jedno pitanje je, ponavljam ga ponovo, jedno dva vijeća sam postavio, pitanje je regulacija prometa autobusnom, preko autobusnog kolodvora. Kako je za 5. svibnja planirano otvaranje trga, vjerojatno se treba onda i planirati na način na koji će biti komunikacija preko autobusa. Drugo, isto prijedlog da za sezonu, jer će biti pojačan i sada dolazak onih autobusa, vikendaša, da se oni usmjere, da nema izlaska i ulaska putnika na kolodvoru i onoj ulici Skomeže koja dolazi prema potoku, jer se u jutarnjim satima i popodne stvaraju velike gužve, već da se regulacijom proslijede na parkiralište gdje je kod nogometnog stadiona. Evo, znači, ova ulica Petak ili Nike Veljačića, kako će se ona riješiti. Isto tako Preradovićeva. Evo, to je pitanje. I drugo pitanje prema Žrnovnici. Zanima me da li planirate ili razmišljate u Kotorskoj ulici imate svoj pogon koji je sad u kontejnerima. Budući da grad, centar, pomalo se sve više i više dobiva neki izgled, mislim da bi sad i Žrnovnica trebala tu nešto napraviti. Da li ima koje planove pa da nas o tome obavijesti? Hvala. Ma dobro, konstantno isti problem svake sezone, jel sa vikend ili dnevnim autobusima i morat će se ustrajati na tome da se njih miče sa toga dijela, to je da ih se usmjerava prema Kotorskoj, možda Rivijeri, to je parkiranju ispod nadvožnjaka, a regulacija trga, to je projekat je u principu gotov, predat će se službeno drugi tjedan u grad i ovaj prvi dio regulacije koji je sad moguć će biti postavljena, a po završetku trga kompletna regulacija prometa. Zahvaljujem, Žrnovnica.
mogu ja odgovoriti kao član skupštine. Onaj stari objekat je srušen, privremeno se obavlja djelatnost kako se obavlja, postoji projektna dokumentacija za poslovnu zgradu i normalno kad bude financijskih sredstava napravit će se tamo poslovna zgrada. Zahvaljujem. Pozdrav svima. Evo imam tri pitanja, dva u svoje ime i jedno u ime kluba. Dakle, po članku 50 statuta grada Crikvenice, gradonačelnik je dužan zadnjeg radnog dana u godini koja prethodi izbornoj odrediti svoga zamjenika u slučaju da mu prestane mandat. Dakle, zanima me je li gradonačelnik izabrao i koji bi to bio zamjenik koji će ga mijenjati u slučaju prestanka obnašanja dužnosti. Drugo pitanje vezano je za trg Stjepana Radića. Evo, kako se iskreno nadam da će biti šteta prekopava trg u neko dogledno vrijeme. Zanima me da li se je u skladu sa najavom plinifikacije Crikvenice predvidjeli koridori ili postavili sjevi za plin u slučaju da taj plin recimo treba dopeljati do Štrosmajerovog šetališta. I treće pitanje je vezano za boćalište u Gornjem kraju. Dakle, dokle se je došlo sa imovinsko-pravnim poslovima, odnosno hoće li taj projekt krenuti u neko dogledno vrijeme? Hvala. Zahvaljujem, izvolite. Zamijenik gradonačelnika, ako se... Ako ostanemo bez gradonačelnika. Pa čuju, kako su navalili, kako je moguće. Dobro, ja se ne dam. Ako se ne varam, pred skoro 4 godine ja sam to u SEF pohranil. Da budem iskren, ne sjećam se. Točno. A drugo je bilo pitanje trg plinifikacija. I to je bilo, mislim, na pred 2 vijeća pitanje, predvidjeli smo koridor kroz Tomislavu. Svi objekti koji bi trebali i mogu se plinificirati kroz Tomislavu. Zvanje. Da bude zakon iz članka 50 govori o prijevremenom prestanku mandata. Da, Voćalište, imovinsko-pravni odnosi, molim vas. Zadnji put, ako se ne varam, dao sam odgovor u 12. mjesecu. Znamo da je na sudu, da je dostavljena tužba svima na odgovor. Neki su dali ipak odgovor. I moja pretpostavka je da će se zakazati ročište ovih sljedećih mjesec dana na licu mjesta gdje će geometar utvrditi točno šta je i mi ćemo onda nastaviti dalje postupak. Znate, sudski, ako se neko protivi, znate kako ide postupak. Ali kažem, većina ljudi je stvarno došla u gradsku upravu, pozvana je i izrazili su spremnost da svoj dio na neki način pod navodnicima daruju gradu da ne traže neku naslu. Hvala. Zahvaljujem, Dino Manesa. Poštovani predsjedniče, kolegice i kolege, gradonačelniče sa suradnicima, dragi gosti, imam tri pitanja, dva u svoje osobno ime i jedno ime kluba. Prvo pitanje postavljam gradonačelniku ili zamjeniku koji je već više upoznat s tim, a radi se o programu Ministarstva graditeljstva i prostornog uređenja energetska obnova javnih zgrada. Naime, taj program energetske obnove javnih zgrada je krenuo lani, dio je programa EU 2020-2020 i zapravo je cilj povećati udio obnovljivih izvora energije i poboljšanje energetske učinkovitosti.
u javnim zgradama. Prema programu je predviđeno da su te javne zgrade, znači da se pod tim terminom misli na zgrade u vlasništvu jedinica lokalne samouprave i javnih poduzeća, pa me zanima koliko je zgrada u Crikvenici prijavljeno i da li se možda znaju rezultati natječaja, odnosno da li smo uvršteni u taj program. Drugo pitanje, vezano je za gradsku upravu, također postavljam gradonačelniku. Znači, znamo da je raznim pravilnicima i aktima propisano, znači, da djelatnici, službenici i namještenici gradske uprave imaju pravo na stimulacije, pa me zanima da li možda sad možete odgovoriti na koji način se dodjeljuju i kome su dodijeljene, recimo u 2012. i sad ovo što je bilo 2013. I treće pitanje odnosi se na odbor za destinacijski menadžment. Naime, pred nekoliko sjednica je bilo riječi o tome da zapravo više nećemo imati onih tematskih sjednica o pripremi sezone, nego će to odrađivati odbor za destinacijski menadžment. Zanima me kad se zadnji put sastoji, koji su zaključci za ovu narednu turističku sezonu. Hvala. Idemo energetska učinkovitost. Mi smo se nedavno po pitanju energetske učinkovitosti i općenito zgrada čuli sa predstavnikom, čini mi se, UNDP-a, koji prvi korak je snimak svih zgrada i njihove, snimak njihove potrošnje unazad, ne znam sad točno da li 3 ili 5 godina i mogućnosti unapređenja. To je prvi korak da bi mu kandidirali neku zgradu i mogli reći zašto baš nju kandidiramo, tako da do sad nismo nijednu zgradu kandidirali u taj program. Stimulacija u upravi, nisam nito znao da je. Sukladno pravilniku o ocjenjivanju, oni koji su ocijenjeni sa vrlo dobar i odličan, dobivaju stimulaciju, a informacije radi gradonačelnik i zamjenici nemaju nikakve stimulacije. Mislim novčane po tom pitanju. Ono pitanje da će dobiti. Koje? Za destinacijski menadžment. Dobro. Idemo sljedeći. Nije, molim vas, Lovri Boris. Dobar večer svima, imam dva kratka pitanja. Prvo je vezano uz uređenje trga Stjepana Radića, odnosno u ulicu Ivana Škomerže, to jest glavni ulaz u hotel Internacional. Kako znamo, budući da nije ostavljeno ugibalište tu ispred hotela i vidimo da se uređenje odvija po projektnom zadatku, odnosno po projektu koji predviđa parkirna mjesta i gljive, odnosno nekakva razmake među njima, što ostavlja vrlo malo prostora, pa se postavlja pitanje kada autobus, na primjer, iskrca 50 gostiju i kad oni moraju između tih auta ući u hotel, malo je to nezgodno, pa bih molio da to pojasnite i da malo obratite pažnju na to. Drugo je pitanje vezano uz javni gradski, odnosno međugradski prevoz i pitam da li ste obavili razgovore sa Autotroleon u smislu pojeftinjenja, budući da znamo da je cijena kod Autotrolea nekoliko puta niža od Autotransa. Hvala. Zahvaljujem. A što se tiče hotela Internacional i dolaska gostiju, to je iskrcavanja gostiju iz autobusa, znate sami da je ulica Ivana Škomerže pa i dalje po trgu, promet jednosmjeran u dvije trake i da neposredno prije hotela Internacional se jedna traka sa petaka pretvara, ajmo reći, u taj dvotračni jednosmjerni promet, tako da, da nema nikakvih prepreka da se obavlja zaustavljanje autobusa s obzirom na smjer i postavljena vrata, ljudi će moći nesmetano izaći na poziciji pješačkog
na poziciji prije pred pješačkim prelazom i komunicira prema hotelu kroz površinu koja je omeđena i napravljena kao parkirno mjesto. Znači nije nužno da to parkiranje bude parkiranje, niti kad vidite da je to parkiranje za dva auta, neki od njih su predviđeni da budu parkirališta za motore unutar toga. Znači to su, ajmo reći, vrtovima odjeljeni prostori koji možemo koristiti kao prolaz, parkirno mjesto, mjesto za parkiranje invalida ili motora, ili ne mora na njima biti ništa, tako da će se najbolje u nekakvoj fazi korištenja ocijeniti koliko je potrebno mjesta, da li je potrebno. Vjerojatno će i hotel imati želju i zakupiti neka od tih parkirnih mjesta, s obzirom da je to i prije imao, vjerojatno ne više onu količinu, ali možda nekakav osnovni broj da gost može pristupiti dok mu se ne, dok se recimo ne, ajmo reći, ne prijavi, pa nakon toga parkira na neko od drugih parkirnih mjesta. Što se tiče autotroleja, ja sam obavljao razgovore jer smo imali pitanja i razgovarali dosta o tome. Mi smo obavljali razgovore u gradu sa autotrolejom, dali njima na izvid mogućnost da pokrenu promet, linijski promet prema Sikvenici, no međutim, on je u potpunosti onemogućen županijskim koncesijama. Dakle, po zakonu, to jest po koncesiji, većinu tih linija drži konkurencija. Vi ne smijete u periodu, mislim, od 15 minuta prije i poslije pokrivati svojom linijom prekrivati drugu liniju, i kad uzmete te zaštitne periode i linije koje današnji prijevoznici, to jest koncesionari na području Novi Rijeka obavljaju, jednostavno nema niti jednog zanimljivog komercijalnog termina, to jest korisnog termina za građane. Jedina šansa je da se, a čini mi se da toga još ima 3 ili 4 godine, da se ta petogodišnja koncesija, da se tada autotrole na nju javi, a da tada je grad Sikvenica ili prije tih koncesija morao znati na koji način želi subvencionirati taj promet, pa bez obzira koji od koncesionara bude ga htio obavljati. Evo, to je najjednostavnije. Oni su taj snimak pokušali napraviti, nisu stvarno imali veliku želju da se cijena autobusne karte spusti, no međutim, evo, jednostavno to fizički nije moguće uvući te linije, s obzirom da čim vozite kroz više općina, a ovo je definitivno put od Sikvenice do Rijeke, to je, morate imati županijsku koncesiju. Hvala. Dobar večer svima. Prije svega zaželio bih svima u 2013. puno zdravlja i da se puno više smijete ili smijemo nego do sad. Jer ako vidite, ovo je prva sjednica ove godine, a prošlo su već 2 mjeseca, a zadnja je bila 19.12. Nema veze, mislim da je to u stanju kako nam je grad, ne mislim na izvršnu vlast, nego općenito kako se živi u gradu, puno je previše, ali o tom potom. Dakle, prvo pitanje, imat ću 4, 2 od kluba, 2 od mene osobno. Znamo da smo po master planu destinacija zdravstvenog turizma, međutim, on je takav kakav je, ne postoji akcijski plan, pa zato ni nemamo pravih smjernica, niti pravog razvoja. Međutim, ja bih se vratio na onaj bazni ili elementarni, na primarnu zaštitu naših građana i turista. Prošle godine smo nešto pokušali, nismo do kraja uspjeli poslagati domove zdravlja, ambulante i hitnu medicinsku pomoć kako treba, pa vas molim da to uzmete u razmatranje dok je vrijeme. A osnovno pitanje je, da li smo prema županiji dali zahtjev da nam se dom zdravlja vrati u vlasništvo lokalne jedinice, jer smatram da ovakav kakav je i kako funkcionira nije dobar ni za one ljude koji trenutno borave i rade u domu zdravlja, a boga mi ni za naše građane. Drugo pitanje je priprema turističke sezone. Evo, Uskrs nam je za mjesec dana. Da li planiramo i ovu godinu organizaciju gospodarenja prostorom na nivou 2 zvjezdice ili planiramo krenuti u kvalitetnijem pravcu i sa drugim sadržajima? Moje treće pitanje je,
da li direktorica turističke zajednice grada Crikvenice obavila panele i sastanke na temu normalno turizma, pripreme turističke sezone i nekakve strategije sa hoteljerima, sa agencijama, sa koncesionarima i svim subjektima koji su bitni u nekom zajedničkom proizvodu u našoj jedinoj gospodarskoj grani, turizmu, mada neki profesori vele da to i nije gospodarska grana, ja se tim ne bi osobno složio. I zanima me, često su to bila pitanja i od mene osobno, šta ima novoga oko naših hotela slučajeva, oko hotela Crikvenice, oko hotela Miramare, oko hotela Park, oko hotela Eden, ako sam nekog zaboravio, evo što sam nabrojio je previše, i tko brine o gospodarstvu i gospodarskim subjektima u gradu. Hvala. Zahvaljujem. Uvijek se mora naglasiti komu se pitanje postavlja. Idemo. Menadžment jedinica lokalne samouprave. Dom zdravlja, vlasništvo jedinica lokalne samouprave. Ja iskreno nisam većinu pitanja uspio detektirati, ali jednostavno mi je zapelo dom zdravlja. Mislim da je sustav zdravstvene zaštite u Hrvatskoj na neki način uređen i nije način da se grad Crikvenica postavlja svoja leđa, to jest novac poreznih obveznika u gradu Crikvenici, da mi plaćamo nešto što je obveza županije koja ni na koji način nije siromašna, pa stoga ovu ideju da se dom zdravlja potpadne pod grad Crikvenicu, a država decentralizirana sredstva daje za zdravstvo županijama, mislim da nema rezona stvari, da se mi moramo raditi što veći pritisak na županiju, da taj dom zdravlja funkcionira i da izgleda šta je bolje moguće. Jedna od stvari, ako ste na to mislili, jesmo nešto o tome razgovarali o kvaliteti destinacije, pa se tiče jednog dijela iz komunalnog sustava, gdje se nekakvi ti vražni kiosci i štandovi spadaju u dio komunalne djelatnosti u gradu Crikvenici. Definitivno ćemo za sljedeću godinu, pa već i samim izmjenama i na trgu, a i bez obzira na trg, na cijelom području grada, skupa, ja sam predvidio napraviti jedno mješovito tijelo, da li vezano od samih obrtnika, pa čak i ljudi koji rade te djelatnosti, u stvari skupiti nekoliko ljudi koji mislim da imaju šta o tom reći i jednostavno kartirali smo sve štandove, sve djelatnosti, pa čak vezano i do koncesijskih odobrenja, da bismo stvorili sliku koliko čega u gradu Crikvenici imamo, jer se preko sezone dogodi da je toga stvarno na sve strane kioska i štandova koji možda u tolikoj mjeri ne moraju biti zastupljeni, pogotovo ne u centru grada koji ima stotine poslovnih prostora, i da ćemo jedan takav reducirani plan do sezone donijeti, a onda bi volio pa možda čak i do sljedećeg gradskog vijeća, koje će vjerojatno biti zadnje ili predzadnje, da možda takav plan stavimo na stol i da stanemo svi iza njega, jer je činjenica da su i ti štandovi nečiji kruh, ali i šteta za grad Crikvenicu, tako da mislim da oko toga ne bi trebali stvarati ili skupljati neke političke poene, nego vidjeti što je to Crikvenici potrebno da ne štetimo destinaciju. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Direktorica turističke zajednice, panel rasprave, diskusija, pretpostavljam da će misliti na dionici. Poštovani predsjedniče, vijećnice, gradonačelniče, pa klasične panel rasprave nisu obavljene, međutim mi kontinuirano razgovaramo sa subjektima na području grada Crikvenice vezano uz pripremu turističke sezone i generalno turistički razvoj. Ono što se planira sad u nekakvom sljedećem razdoblju, međutim to nije usmjereno na ovu sezonu, nego u stvari sezonu 2014.
su razgovori na temu upravo razvoja zdravstvenog turizma, gdje planiramo okupiti sve ustanove koje djeluju u zdravstvenom turizmu na području grada Crikvenice, zajedno sa hoteljerima i turističkom zajednicom, i napraviti jedan kvalitetan i smislen nastup na stranom tržištu, pokušati prodati ovaj naš, dakle, inicijalni proizvod koji je bio u gradu Crikvenici. Dakle, znamo svi da je turizam krenuo u Crikvenici, u stvari od lječilišnog turizma, odnosno zdravstvenog turizma. Eto, hvala. Ma, o ovom dijelu, mislim, svih nabrojenih hotela će dati pismeni odgovor, no međutim, ja kontaktiram sa, čini mi se sad ovako mogu, u zadnjih mjesec dana, sa dva hotela, koje je jedan koji se gradi, to bi trebalo biti gradski hotel, s obzirom da su u investiciji, da rješavaju nekakve dijelove od građevinskih dozvola do pristupnih puteva, znači proširenje hotela terapije i gradnja novog hotela neposredno ili ispod objekta Konzuma, gradski hotel, koji su na ishodovanju dozvola ili u takvim nekakvim predpostupcima. I evo, često imamo s njima kontakte vizavi poguravanja takvih investicija, da što manje se stvara gužve u nekom administrativnom smislu, i tu smo im stalno na raspolaganju, tako da ako god je spreman investirati, ulagati ili obnavljati hotele, uglavnom je prvi kontakt nekako sa komunalnim sustavom, i sa ova dva hotela se to intenzivno radi. Za ove nabrojene hotele nema nekih poznatih aktivnosti, ja po meni su u nekoj situaciji ko, ali o tome ćete dobiti točno pismeno očitovanje. Zahvaljujem. Igor Posarić. Poštovane dame i gospodo, imam četiri pitanja, dva u ime kluba Nezavisne liste i dva u moje osobno ime. Prvo pitanje upućeno je gospodinu dogradonačelniku Veselku Mutavgiću. Odnosi se na ugovor o intelektualnim uslugama za geodetske poslove. Da li grad Crikvenica ima sklopljene takve ugovore? Kojeg vremena trajanja, s kime je potpisan i koji iznosi su u pitanju. Molim vas za pisani odgovor. Drugo pitanje upućeno je gospodinu Rukavini. Vezano je za namjenu gradskih prostora. Kao što znate, prije godinu i pol je kupljena stara škola. Do današnjeg dana nije napravljen plan korištenja tog visoko vrijednog objekta. Za njega je izdvojeno 11 milijuna kuna. Nije započeto nijako projektiranje, odnosno čak nije napisan ni projektni zadatak glede korištenja tog prostora. Ali stara škola je samo dio priče koju treba razriješiti, i ja bih molio da gradonačelnik pokrene postupak izrade dokumenta koji će definirati korištenje gradskih prostora u području grada Crikvenice. Po time mislim i na područje, odnosno na prostore na Petaku, to je nekadašnji restoran Delfin koji ima cirka 500 kvadrata, po time mislim i na staru školu, ali i na prostor koji sad koristi muzej, i odnosno ovaj prostor gradske vijećnice. Kad pogledate broj kvadrata s kojim grad Crikvenica raspolaže, da otprilike sa trećinom tih kvadrata dan danas nema propisanu namjenu na jedan kvalitetan i stručni način, smatram da bi ovo bilo dovoljno važno pitanje da se započne sa izradom takvog dokumenta o korištenju tih prostora. Treće pitanje je vezano za staru dizalicu na Dubračini. Ja se iskreno ne sjećam koliko je ta dizalica stara, ali od kad sam šetao nuda, znam da je
da je na tom mjestu i smatram da je ona također jedan visoko vrijedan spomenik crikveničke prošlosti, odnosno jedno od mjesta gdje su i ribari spuštali svoje barke u more, pa smatram da bi je trebalo adekvatno zaštititi i obilježiti. Pa moje pitanje glasi, da li postoji nekakva inicijativa, odnosno prijedlog gradske uprave da se to učini. Četvrto pitanje je namijenjeno gospodinu Silviju Ratkoviću, a vezano je za prisege i vijećnika grada Crikvenice, odnosno za poštivanje te prisege. Evo ja ću vam reći konkretno malo duži uvod za ovo pitanje. Znači, tekst prisege, da se prisjećate, bila je pre 4 godine dana. Kaže, prisežem svojom čašću da ću dužnost člana u gradskom vijeću grada Crikvenice obavljati savjesno i odgovorno i da ću se u svom radu držati Ustava i zakona i poštovati pravni poredak, te da ću se zauzimati za svekoliki napredak grada Crikvenice i Republike Hrvatske. Na tu, taj tekst prisege vezao bi se i jednim člankom iz Ustava, koji kaže da sloboda, jednakost, nacionalna ravnopravnost, ravnopravnost spolova, mirotvorstvo, tako dalje, su najviše vrednote ustavnog poretka Republike Hrvatske i temelj za tumačenje Ustava. Treća stvar koju bi istaknuo, to je Kazneni zakon Republike Hrvatske, članak 325, koji govori da se za poticanje mržnje, ali i podupiranje takvog jednog čina, predviđa čak i kazna zatvora. Zašto sve ovo govorim? Zato jer je na internet portalu Crikvenica danas objavljen jedan tekst koji je u stvari poziv na progon jednog od građanina grada Crikvenice. Pa taj tekst glasi ovako. Jankoviću, pokupi stvari i odlazi iz našeg grada jer ovdje nisi dobrodošao. Ovo nije Selendra i mi nismo sljedbenici Slobodana Miloševića. Uništio se život jednoj vrijednoj osobi i njezinoj obitelji. Najvrijednijoj ženi u našem gradu. Ne svojim tužbama, nego svojim odnosom, vrijeđanjem i destrukcijom sa samo jednim ciljem, samo promocijom. Neki ljudi imaju i osjećaje, možda nemamo puno, ali živimo svoj život u miru i želimo to i dalje. Vrata su ti otvorena. Ovo nije ništa drugo nego poziv na progon, da se jednog čovjeka potjera iz grada Crikvenice. Moje pitanje, gospodinu Silvija Ratkoviću, glasi. Tko je nadležan za utvrđivanje činjeničnog stanja? Da li je prekršena prisega i možda zakon? Zašto ovo sve govorim? Zato jer je jedan od vijećnika grada Crikvenice, dapače potpredsjednik gradskog vijeća, gospodin Dino Manestar, podržao ovakvu jedan poziv na progon. Svi ovi podaci su vam dostupni na internetu i to možete pogledati. Znači, još jedan puta ponavljam pitanje, tko je nadležan za utvrđivanje činjeničnog stanja, da li je prekršena prisega vijećnika gradskog vijeća i možda zakon. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Idemo i ugovor o intelektualnim uslugama. Pardon, pismeno, namjera gradskih prostora, plan korištenja. Da, ovo je pismeno. Vezano za staru školu, znači što planiramo ove godine? Izradu projekta, drugi mjesec je, i imamo pripremljene određena sredstva za uređenja, znači jedan dio tog prostora u svrhu koji će biti namijenjena stara škola. Stara škola nije skupljena samo da bi stajala, već da bi se i uredno ti prostori koristili. Stara dizalica, ovako, vodimo računa o staroj dizalici. Nažalost, ukraden je jedan dio sa dizalice, tako da ona, nažalost, nije u funkciji. Razgovarali smo sa određenim ljudima tu u Crikvenici koji su dizalicu tu održavali i praktički doveli u funkciji da nekako upravo taj dio dizalice pokušamo izraditi,
pa da je stavimo u funkciju i da bi je možda trebalo onako malo bolje označiti i to je točno i to ćemo sigurno napraviti. Ali velim, vodimo računa o tome i htjeli bi da ona čak ima i onu funkciju koju je imala do sada. Dobro, idemo dalje, jer ima još upravljanje prostora, pitanje nema. Prisega. Silvio. Poštovani, nisam pročitao to što ste naveli, nemam vremena za čitanje takvih stvari, ali kažem, ako postoji nešto što ima indikacije da postoji neko kazneno djelo, znači da je neko počinjeno, onda treba reagirati, zna se ko, policija, izvidnim radom. Prisega je, zna se što je prisega. Prisega je obveza svakog od vas vijećnika da radite zakonito u skladu sa svim propisima RH. Vi ste ih sve pročitali. Ali kažem, da li je bilo nekog problema, kažem, zna se ko je odgovoran, policija, odnosno državno odvjetništvo da utvrdi da li postoje elementi kaznenog djela. Zna se koji su elementi kaznenog djela. Ako ko podnese prijavu? Može i samo državno odvjetništvo, odnosno policija, pokrenuti odredbe izvida ako smatra da je povrijeđen. To su privatne stvari. Da. Upravo tako, da. Nisam zadovoljan odgovorom gospodina Rukavine vezano za prostore kojima grad raspolaže. Naime, cijelom tom problemu se po meni pristupa malo površno. Po meni je potrebno da se napravi jedan dokument i da se sustavno ova problematika razriješi. Glede odgovora gospodina Ratkovića, dostavit ću vam svu dokumentaciju koja vam je potrebna. Zahvaljujem. Predsjedniče, ja bih samo dodao vezano za ovo upravljanje sa prostorima u vlasništvu grada, ovo što je pitao. Mi smo sad, kad smo napravili evidenciju svoje gradske imovine, sljedeći korak upravo kojih ovih dana radimo je i način planiranja sa svom upravljanjem, znači sa svom imovinom, među ostalim i tim poslovnim prostorima. Znači, napravljen jedan plan kako bi se to trebalo upravljati na što efikasniji način, znači da imamo što manje gubitka prihoda, mogućih prihoda koje možemo ostvarivati. I sigurno da će biti i stara škola obuhvaćena sa tim planom. Idemo kratko, ali nemojte gradskog vijeća raditi raspravu sudsku. To su privatne stvari, ja mislim da ih treba nego. Samo sam htio par riječi vezano za konstatacije gospodina Posavića. Prvo, drago mi je da prati kao i veliki broj građana aktivnosti moje i na Facebooku i u nekakvoj predkampanji. A druga stvar koju moram napomenuti, doista nisam znao da gospodin Posavić izgleda odvjetnik gospodina Jankovića, a znao sam da je vaš bivši vijećnik odvjetnik gospodina Jankovića. Da, a dobro, naučim. A lično koji nije? Ja po sreću. Ja se bojim, ja provatio je mišljenje o gospodin Maneta, tako će mene jednog dana reputirati. Ali ne mogu naći nigdje u poslovniku da moramo takve stvari na gradskom vijeću rješavati. Evo. Znate, tirku od gradskog vijeća. Da. Bože, hvala gospodine predsjedniče. Nemojte to i ti nemojte dopravati ono što ne znam. Ne, pa... predsjedniče. Ja samo važem kako je, ne? Nije, gospodin Poslović nije nikova prozvao, koliko se ja sjećam. Nije imeno ni prezimeno, dobro, nema veze. Hvala lijepo, gospodine predsjedniče, ispričava se malo ovome. Kolegice i kolege, odrašim se zamjenicima, gosti. Prvo bih se htio zahvaliti gospođi Škrgatić i Županijskoj lučkoj upravi na dostavljenim odgovorima na vijećnička pitanja sa prošle sjednice. Ima jedno pitanje opet za Županijsku lučku upravu. U biti, da se ne ponavljam, identično pitanje samo za 2012. godinu. Znači,
koliko je županijska lučka uprava poslala faktura za korištenje vezova na području luke Pečinu i Jadrnovu, koliko je tih faktura naplaćeno, koliko je ostalo nenaplaćeno, to jest koliko još županijska lučka uprava potražuje, te koliko je županijska lučka uprava Crikvenica investirala sredstava u luku Pečin, to sve za 2012. godinu. Kako je u odgovoru županijske lučke uprave na početku pisano, jako do današnjeg dana nismo od stručnih službi grada Crikvenice zaprimili pitanje uvaženog vijećnika, molio bi stručne službe grada da ipak formalnost obave i da upute taj upit prema županijskoj lučkoj upravi Crikvenica. Kako vidimo da su odgovorili za 2011. Na čemu zahvaljujem. Nadam se da neće biti problema oko odgovora za 2012. Evo, to je to. Hvala lijepo. Normalno pismo. Dobro, dobro, okej. Antić, šta je bilo? Gospodine predsjedniče, pa kolega Lovorko Gržac je povredio poslovnik po članku 64, gdje piše da na svakoj sjednici vijeća u pravilu prije utvrđivanja dnevnog reda imaju postaviti usmena pitanja o neovisno dnevnom redu gradonačelniku, zamjenicima gradonačelnika, pojedinom pročelniku, trgovačkom društvu ili ustanovu čiji je osnivač grad Crikvenica. Hvala lijepo. Evo, ispričavam se na povredi poslovnika, ovo moje pitanje upućeno je bilo gradonačelniku grada Crikvenice. Hvala lijepo. Dobro, a to sam upozorio malo prije, to se treba pridržavati. Gospodin Ratko Ženeš, koliko ga ja poznam, on će to graditi. Dobar večer svima, ja ću na brzinu. Imam 4 pitanja, 2 u svoje osobno ime i 2 u ime kluba vijećnika HDZ-a. Pa evo jedno ozbiljno pitanje, naime, otvorili smo bili temu kanalizacija Gornji kraj, to je kanalizacija Benići, i od tad imam jako puno upita građana, pa bi evo sad također postavio pitanje što se događa s tom kanalizacijom, koja su nova saznanja, kada bi to moglo početi, koje bi ulice bile obuhvaćene i tako, koliko nam morate sad u ovom momentu dati informacija. Znači, to bi vjerojatno gospodin gradonačelnik mogao odgovoriti. Vezano samim tim, interesira me i oni dogovori i pregovori, to je bilo drugo pitanje, dogovori i pregovori sa ŽUC-om, sa Županijskom upravom za ceste. Naime, kako smo imali neko obećanje da bi nam oni mogli asfaltirati dio prometnice, županijske prometnice Dvorska Zoričići prošle jeseni, međutim, to se nije dogodilo. A planirano je sada ovim, ako ide ta kanalizacija, sad ćemo dobiti odgovor, kanalizacija Benići, planirana je do vrha Goranske ulice, znači dovore do zadnjega zavoja, a zapravo stanje ceste ove županijske od toga zavoja pa nadalje najgore, pa bi zamolio gradonačelnika da se malo potrudimo, to je da se on potrudi njegovi suradnici, u pregovorima sa ŽUC-om da bi to do sezone ove sljedeće se bar taj dio, znači od tog zavoja dalje do Ladvića, ili ako bi bilo bi dobro i dalje. Je. To je bilo moje drugo pitanje. Moje treće pitanje je pitanje vijećnika mjesnog odbora Crikvenica Istok. Na našoj sjednici evo smo malo smo razgovarali o toj prostoriji, naime prostorija mjesnog odbora Crikvenice Istok, znate i sam već smo o tome pričali dosta, da je gore iznad one zgrade, iznad zgrade grada, da je to dosta otežan rad i tako dalje, pa me interesira da li je grad razmišljao o nekoj poziciji prostorije mjesnog odbora Crikvenica Istok. Nekoj poziciji, ovom prostoru, tako poziciji prostora na samom području mjesnog odbora Crikvenica Istok. Da lakše i nama i našim građanima lakšu komunikaciju. I četvrto pitanje također vidimo ovdje da je to klub SDP-a ili zapravo šestorice vijećnika ovdje prijedlog za donošenje akta po hitnom postupku, a to je bilo i moje pitanje za ovu sjednicu. Zapravo to je bilo, trebao sam i na prošle, ali nisam imao pravo za to peto pitanje.
legalizacija bespravno sagrađenih objekata na području Gradca i Krenice. Naime, jako puno građana je meni postalo pitanje, vjerujem da i vama svima, inače ne bi ovoga ni bilo. A i danas sam razgovarao sa gradonačelnikom, tako da ja nešto znam, pa evo, molba svih građana je da se što više olakša to rješavanje tih nelegalnih. Nisu to većinom ti nelegalni objekti napravljeni zbog toga što je to tako neko htio, nego vjerojatno zbog toga što drugačije nije mogao. Ne. Evo, pa znači da vidimo, gradonačelniče, da li postoji kakva razmišljanja da se to omogući i olakša građanima. Ne si više, ja? Četiri pitanja su tu, da, ja vas samo molim da na odgovor na četiri pitanja, još pitanja gospodina Bernarda Peka, pa negdje 10 minuta možda da produžimo. Slažimo se. Ok, hvala lijepo, izvolite. Kanalizacija Gornji kraj. Kako smo i kroz tisak bili najavljivali, da će se krenuti i u tu veliku investiciju. Znači, kanalizacija, tako je zovemo, kanalizacija Benić i Gornji kraj. Evo, upravo danas je završio natječaj, danas je bilo otvaranje ponude, znači javna nabava je još u tijeku. Pismeno ćemo dostaviti koje ulice su, da sad neku ne preskočim, pa onda da ne ispadne da smo možda kakva krivo informacija dođe, a isto tako ćemo to i napraviti jednu vizuelnu snimku tog područja, tako da će građani moći vidjeti koji je zahvat i na neki način se prilagođavati prometno i tako dalje. Ne, uglavnom, danas je bilo otvaranje ponuda, u tu investiciju se ide. Što otprilike? Pa onoliko koliko zakonski treba. Po meni bi u trećem mjesecu se trebalo, krajem trećeg mjeseca bi se trebalo početi raditi. Onda, prostorije mjesnog odbora Istok, razmatramo mogućnost, trenutno je to u boćalištu, u prostorijama boćališta i to, ali razmatramo mogućnost, ima jedna varijanta mogućnost gdje se jedna prostorije mogu raditi. To ćemo još vidjeti, moramo neke stvari porješavati pravno. Što se tiče legalizacije bespravno sagrađenih objekata, mi smo unutar službi bili već neke zadatke dali da se izvrše analize i pripreme. Ovo nas je malo na neki način ono kao preteklo od ovoga, od ovih amandman. Međutim, onda bi radije tu točku ostavio vezano za legalizaciju kad bude i rasprava o ovom amandmanu. Jer mi smo isto tako imali prijedlog točki dnevnog reda, mi smo imali isto tako puno upita građana i dali smo stručnim službama da to na neki način izanaliziraju, da se vidi kakve to refleksije ima u odnosu na grad i poslovanje grada i normalno prema stanovnicima. Ali to onda ostavimo za sljedeću ovu točku. Dobro, i Žuc nam ostaje. Da, što se tiče županijske ceste, mi smo zahtjevi ovu godinu poslali za daljnje asfaltiranje zastavskog sloja ceste prema Ladviću. Nadam se da ćemo i ove godine, nažalost, od Žuca još odgovor nismo dobili, tako da vam to ne mogu sa sigurnošću reći, ali nadam se da ćemo do sezone jednu dionicu odraditi. Što se tiče šišanja zelenila i toga, tu obavezu ćemo definitivno mi morati preuzeti, to jest rasteretiti na neki način županijske ceste i sa VKTD-om Urvicom odraditi taj dio šišanja, jer očito neće biti drugoga načina da opet očekamo sezonu, ajmo reći, sa raštinom cestom. Što se tiče termina početka radova, gradonačelnik je rekao da može biti vrlo brzo. Neka mogućnost je do 15.3. 20.3. da se potpiše ugovor sa izvoditeljem. A znate i sami koliko su postupci uvođenja u gradilište i treba napraviti dobru analizu u koji dio zahvata prvo ući da ne remetimo pred sezonu. Zahvaljujem, Bernard Peko.
Dobar večer. Imam pitanje za dogradonačelnika Mutavgića. Krajem prošle godine vijeće jednoglasno odlučilo i donesen je zaključak da se ide pismom prema Primorsko-goranskoj županiji vezano za koncesiju za plažu Balustrada. Pa mi zanima da li je to učinjeno i da li dobiven kakav odgovor vezano za tu koncesiju. To je prvo. I drugo je za direktoricu turističke zajednice. Da li su se ujedinjenjem turističkih zajednica Selce, Crikvenica, Drama, Ljadano ostvarili pomaci u radu i kvaliteti tih turističkih zajednica u odnosu na prethodna razdoblja i koji su to pomaci, ako ima kakvih podataka? Evo. Zahvaljujem. Evo, od prošle sjednice na kojoj smo i sami donijeli, to jest svi vijećnici donijeli odluku, to jest zaključak o plažama Balustradi i Češkoj plaži, mi smo te zaključke proslijedili županijskoj skupštini, u međuvremenu je promijenjen i zakon o koncesijama, to je stupio na snagu novi zakon, bilo je definitivno turbulentno, mi smo i danas pustili dvije žalbe na postupak ispred grada Crikvenice. Postupak je u međuvremenu i poništen, pa ponovo pokrenut, pokušava se zadržati nekakav meni nejasan kontinuitet po starome zakonu. S obzirom na izmjenu zakona i s obzirom na očekivan barem poziv ili nekakvu reakciju na odluku, to je zaključak ovoga gradskog vijeća od strane Primorsko-goranske županije, koji se nije dogodio. Mi smo, to je, bit ćemo prisiljeni da još jedan put najformalnije zatražimo da nam se dodijeli mogućnost ovom gradskom vijeću da daje koncesije, no međutim radi se o tome da to ne može biti opće nego za određene plaže koje idu u koncesiju, pa tu dolazimo do pitanja da li su Balustrada i Češka plaža momentalno u postupku davanja koncesije ili nisu, to vam momentalno ne mogu reći. Županijska skupština je donijela odluke koje nisu objavljene u Narodnim novinama, objavljene su samo odluke o poništenju ta dva natječaja. Vjerujemo da će se pokušati ponovo raspisati natječaj. Grad Crikvenica je stajališta da taj natječaj više nije moguće okončati do početka turističke sezone i mi smo ga u prijedlogu plana upravljanja pomorskim dobrom te dvije plaže predvidjeli i dali prijedlog županiji da ih stavi u sustav koncesijskog odobrenja kao što su i do sad bile, jer nam se može lagano dogoditi da 1.6. da ne govorim, već i 1.5. nam plaže budu nespremne i ako i budu imali u tom trenutku koncesionara, pitanje je ko će u tom trenutku moći na plažama urediti i dovesti svu potrebnu opremu u počinju zabrane radova i mislim da je situacija da se to radi preko koljena na zadnjoj sjednici županijske skupštine više nego neozbiljna i dovodi mene osobno, vjerujem i sve ljude, u sumnju da to zbog čega se to radi. Vjerojatno znate, kad su se spojile turističke zajednice četiri u jednu veliku turističku zajednicu grada Crikvenice, naslijeđeni su brojni problemi, brojna dugovanja, brojna potraživanja. Sad sve to polako privodimo kraju rješenje svih tih problema koji su bili naslijeđeni. Vjerujte mi, bilo ih je stvarno puno, em financijskih, em pravnih, em raznih drugih problema. Dakle, turistička zajednica kao jedna jedinstvena turistička zajednica na području grada Crikvenice ima naravno puno lakši zadatak pri koordinaciji cjelokupne turističke ponude na području grada Crikvenice. Prije to bilo rascjepkano na četiri turističke zajednice i dakle, takve četiri institucije su se vrlo teško mogle neke stvari dogovoriti. Sada je to ipak
koncentrirano na jednom mjestu i na jednom mjestu se dogovaraju jedinstvene aktivnosti za područje cijelog grada Crikvenice. Dakle, otkako se spojila turistička zajednica, odnosno 4 turističke zajednice u jednu, ja vjerujem da su svi građani osjetili pomake u turističkoj ponudi na području grada Crikvenice. Možda to nije ono što smo svi zajedno priželjkivali jer su bile te realne financijske poteškoće, ali svakako su se dogodile nekakve ponude u smislu novih manifestacija na području grada Crikvenice, novih promotivnih materijala, novih promotivnih aktivnosti. Naravno da se na tome i dalje radi i da se sve ono što bi trebalo napraviti ne može napraviti odjednom, ne može napraviti preko noći, kroz jednu, dvije ili tri ili čak i 5 godina. Mislim da je to dugoročni posao turističke zajednice, ali ne samo nas kao takve institucije, nego i svih privrednih subjekata u turizmu na području grada. Dakle, turizam je jedna vrlo kompleksna djelatnost i na tome se kontinuirano radi i nadam se da će se u budućnosti pokazivati još i bolji rezultati nego što su se to pokazali do sada. Hvala. Zahvaljujem.